Dobar dan, hoćete predstaviti? Ja sam Dražen Kocijan, dolazim iz Švedske. Dobro, evo vas ispred tunela Ravne. Bili ste prvi put ovdje, kada? U 10. mjesecu pretprošle godine. Dobro, imali ste neki mali zdravstveni izazov? Da, imam probleme sa zglobovima, boljela su me koljena, posebno lijevo koljeno. Dobro. I bili smo ovdje par puta, nekih par dana, i svaki dan smo ušli po jedno, dva puta, po jedno sat vremena. I nakon toga sam se već trebao vratiti u Švedsku. I u Švedskoj me 6 mjeseci to koljeno više nije boljelo. Niste imali neke terapije, neke injekcije? Ništa. Dakle, samo tuneli? Samo to. Divno. Evo vas ponovo ove godine. Da. Kakvi su utisci? Pa sad smo, evo, približava se kraj, 2 tjedna smo ovdje, sutra se vraćamo i sve dobro. 2 tjedna ste ovdje? 2 tjedna. Ljetovanje u Visokom, dakle. Da. Fino, preporuka drugima. Svakom preporučujem da dođe, iz bilo kojih razloga. Divno, hvala vam lijepo. Molim.